Dobar dan, dragi gledatelji, i dobrodošli u specijalnu emisiju Televizije Student. Danas smo naš udobni i topli studio zamijenili kulisom studentskog centra. Kao i svake godine, smotra sveučilišta jedinstvena je prilika da se budući studenti upoznaju sa studijskim programima. A vi koji niste u prilici posjetiti ovogodišnju smotru, uskače Televizija Student i donosi vam najzanimljivije od ove godine. Smotra je već tradicionalno započela svečanim otvaranjem, ali ove godine u francuskom paviljonu praćena zvukovima tambure i govorom predsjednice. Osim što je tambura dio hrvatske kulturne baštine, od ove godine može se studirati i na Muzičkoj akademiji. Od iduće akademske godine pripremljen je novi program za integrirani studij tambure u trajanju od 5 godina, kao i svaki drugi studij instrumentalne glazbe na Muzičkoj akademiji u Zagrebu. To je velika i povijesna stvar i važnost, jer od ilirskog preporoda do današnjih dana tambura je bila jedna od najznačajnijih instrumenata s kojim su se naš narod povezivao kako ovdje u Hrvatskoj, tako i po svijetu. Najsrdačnije vas na početku ove 350. akademske godine Sveučilišta u Zagrebu pozdravljam na svečanosti otvaranje smotre Sveučilišta u Zagrebu, najstarije i najveće manifestacije toga tipa u Republici Hrvatskoj, koju Sveučilište u Zagrebu organizira već više od 20 godina. U Hrvatskom primorju se jako dobro svira tambure, ima jako puno orkestara. Na grobničkom pa kraju su zvončari malo popularniji od tamburaša, ali obećala je naša draga gošća i pokroviteljica da će do predsjedanja Hrvatske Europskom unijom 2020. barem osnove na samici savladati. Molim vas, jedan veliki pljesak za gospođu Kolindu Grabar-Kitarović, predsjednicu Republike Hrvatske. Hvala vam lijepa. Naša je zajednička misija odgojiti mlade ljude sposobne za sve izazove života. Od svijeta rada, do svijeta politike, do svijeta kulture, do svijeta obrazovanja, naravno. Kako bi aktivno i odgovorno utjecali ne samo na svoj život, nego i na cjelokupno društvo. Vama, budući studenti, želim puno uspjeha na državnoj maturi i prijemnim ispitima. I na posljedku, posebno mi je čast i zadovoljstvo proglasiti smotru Sveučilišta u Zagrebu otvorenom. Hvala vam lijepa i svako dobro. Što sam do sada shvatio da bi me moglo zanimati, što me zapravo već dulje vremena zanimati kad sam bio mali. Tako da. Ja mislim upisati PMF kemiju, zato što se vidim u tome, zanima me to i eto, vidim jednu svjetlu budućnost u tome. Zmišljala sam između medicine i stomatologije, ali vjerojatno stomatologija, zato jer zanima me to i dobri su uvjeti zapošljavanja kasnije i eto, to je uglavnom to. Pa, htjela bih upisati medicinu, zato što me jako zanima anatomija, ljudi, bolesti, jako, jako mi je zanimljivo i ima mjesto za napredak. Sudarilo ovoj gužvi. Ej, jesi znala da na Fakultetu prometnih znanosti imaju simulator sudara automobila? Stvarno? A ja ti imam još nešto bolje. Ferovci nas i ove godine vode u budućnost. Na svojem štandu igraju šak s robotom. Dobro, pa sad da baš gledateljima ne otkrijemo odmah sve na početku, pogledajmo reportaž. Nalazim se na najslađem štandu ovogodišnje smotre. Sa nama je Filip koji je na dan postao Willy Wonka. Filipe, što se nalazi na štandu Prehrambeno-biotehnološkog fakulteta? Na ovom štandu imamo čokoladnu fontanu. Ovdje možemo vidjeti postupak kolčiranja, to je jedan od postupaka u proizvodnji čokolade. A tamo imamo isto nekakve čokoladice, šećer i
kakaovo zrno, kakao lomi, tako. Je li čokolada zapravo zdrava ili nije zdrava? Pa kako koja, rekla bih. Danas na tržištu postoji puno vrsta proizvođača, ali generalno je zdrava i dobra za organizam. Tema je rađena, to jest uzeta iz filma Charlie Tvornica čokolade koja je napravljena po istoimenoj knjizi. Sad kad smo se malo zasladili, ajmo pogledati što se krije na ostalim štandovima. Tako da sada sa ovakvim modularnim dizajnom je moguće istraživati podmorje ovakvim plovilom, bilo sonarom, bilo kamerom, zatim podrška ronijocima u cilju lokalizacije ove ronijaca u odnosu na bovu. Dakle, širok spektar mogućih upotreba u praksi. Robot Pepper nije jedini robot na ovome štandu. Mi smo sa Baxterom zaigrali šah. Printer koristimo za printanje Fair Coinsa, to su znači mali novčići koji na sebi imaju natpis Fera. Kao da bi time želimo privući studenta, to ćemo dijeliti studentima, oni će s time moći doći na naš faks, na dan otvorenih vrata i povrat neke nagrade. Zato imamo kao taj modelić. A želimo time ukazati na neku važnost 3D printanja koja je svakodnevno sve veća, 3D printanje se sve više koristi. Ja gurnem dole, on ide dole, ja povučem gore, on ide gore. Ja skrenem lijevo, on kreće skretati lijevo sa nagibom i još malo dodamo pedale pa će malo bolje ići lijevo i tako dalje. Glavno simuliramo let zrakoplova Cessna na kakvom se naši studenti školuju u stvarnosti. Nakon neuspješnog letenja sad slijedi sudar. Znači, mi godišnje na Fakultetu prometnih znanosti provodimo nekoliko ovakvih ispitivanja, znači u sklopu kojih su i crash testovi. Znači, ovdje smo samo željeli pokazati kako pri malim brzinama događaju se velika oštećenja i u biti kako je poprilično opasno. Arhitekturu, zato što, ne znam, cijeli život volim crtati, ne znam, volim i dizajn i uređivanje interijera i tako te neke stvari, mislim da bi to baš dobro sjelo. I htjela bi upisati stomatologiju jer jednostavno to od uvijek volim. Htjela bi upisati fizioterapiju, inače se bavim sportom i tu mi se čini da bi lako mogla povezati sport i fakultet. Htjela bi upisati medicinu, osim zato što mi se sviđa radi humanitarnih razloga, ako smatram da bi mogla pomoći nekome drugome, isto tako i sebi. Pa htjela bi pisati PMF i to matematički odsjek, zato što jednostavno me to privlači još od osnovne škole. Išla sam na neka natjecanja i od tad sam jednostavno, ne znam, više me privlači to nego drugi predmeti kao što su povijest, jer ne volim baš puno učiti. Više me, znači, privlači matematika i nešto za rješavanje. Mislim da je došlo vrijeme da se malo odmorimo od tehnologije. Šta si još vidjela, Lea? Našla sam gdje se može super pojesti. Visoka škola Aspira i ove godine je pripremila pravi kulinarski show. Ali i grafičari su pripremili pravi show i to s hologramima.
Pa sve to zvuči super, ali znaš šta, veterina je lani imala dva predivna bijela konja. Možda si ove godine nađemo dva princa. Ma joj, daj Lea, molim te, mislim da ove godine imaju samo žabe. Edukativna izložba Reptilomanija samo je jedna od stvari koje možete vidjeti tu na štandu Veterinarskog fakulteta. A koje su još stvari na ovom štandu, reći će nam Josip. Bok Josipe! Dobar dan! Reci mi, što sve možemo naći na vašem štandu? Evo, na našem štandu smo danas ćemo predstaviti Reptilomaniju, to je dakle edukativna izložba egzotičnih životinja koja se održava svake godine na našem fakultetu, organiziraju studenti. I tu smo danas došli predstaviti, ajmo reći, nekakve najčešće držane egzotične kućne ljubimce, odnosno tu imamo bratu Agamu, imamo kopnene kornjače i kraljevskog pitona. Prošla godina nam je bilo oko 15.000 ljudi, imamo otprilike 60 jedinki životinja, oko 30 do 40 vrsta egzotičnih životinja i tu želimo dakle ljudima približiti što više držanje egzotičnih kućnih ljubimaca u zatočeništvu, da su oni isto tako liječe kao i konji, psi, mačke itd. Evo ga, Sid, kako se tebi za sad sviđa smotra? A na štandu Grafičkog fakulteta, osim što možete napraviti gif sami sa sobom, možete pogledati i neke predmete koji su 3D printani. Znači, ovo nije drvo, ovo izgleda kao da je napravljeno od drva. Ne, to je napravljeno u 3D printeru, jedino je ovaj dio drven i sve ostalo je izrađeno u 3D printeru. Imamo puno projekata oko kojih se bavimo. Uz fakultet radimo dosta stvari samostalno, proširujemo svoja znanja, nadograđujemo. A na smotri se predstavila i Aspira, visoka škola sa prvim međunarodnim studijem gastronomije. Specifični smo po mnogo čemu, ali volio bih izvojiti svoj studij gastronomije. Evo, kao što vidite, iza mene kolege vrijedno rade, spremamo rižot od plodova mora i fritule za širu javnost. Znači da se vidi da naša škola nije samo neko šturo slovo na papiru, već da je tu neki naglasak na praksi. I ovo je takozvani show cooking, znači gdje se kuha pred gostima. Princa nismo pronašle, ali smo se zato super najele i odlično zabavile. A to je i najvažnije. Dragi gledatelji, nadamo se da smo vam uspješno prenijeli dašak atmosfere s ovogodišnje smotre, a i da ste pronašli ponešto za sebe. Bok! Bok!